Bravo, bravo. Ajmo malo podrške. Dragi naši prijatelji, ja se nadam da će uspjeti u velikim smo pregovorima. Ako Bog da zdravlja iduće godine, glavni medijski pokrovitelj, mislim da će biti Z1. Dovodimo ih ovdje i da to izravno ide u televiziju satelitskim snimcima. Evo, borimo se i trudimo se da to bude na još većem nivou. A vama hvala na svakom pljesku. Dajte, molim vas, malo podrške. Hrvatska žena Vitez ide za pjevačkom skupinom Krčevljani. Evo, pozdravimo ih do srca. Hvala puno. Bili. I naravno, rado viđeni naši prijatelji iz Županje. Sinđir, prva pjevačka konjica. Onaj najbolji brk kod Adama tamo, vidite ga. Bravo brk, bravo, bravo. Povedi svoju skupinu, svoju braću. Evo ga. IFD Župa potkraj Turbe. Još jednom dajte, molim vas, jedan veliki pjesak da ih podržimo. Hvala vam lijepa što ste dio ovog tima. Hrvatsko kulturno društvo Topala Nadioci Vitez. Pozdravimo ih, dragi prijatelji. Evo ga. Dalje, prate ih folklorna skupina Uzdo Rama. Pozdravimo naše drage prijatelje iz Rame. I, dragi prijatelji, MPS Biđani, kod Slavonskog Broda. Pozdravimo ih. Bravo Slavonci, raspjevani, bravo, bravo. Hvala lijepa i dobro nam došli. Kud Branimir Benkovac, naše drage prijatelje, evo i Oso je ovdje. Ona dobra brada, vidite ga. Ruka je u zraku. Bravo, bravo, bravo. Dobro došli, hvala vam lijepa. Palavra D.O.O. Gladnik Dram. Biljaka Trans D.O.O. Dragi prijatelji, nemojte da zaboravimo, oni su gore među vama, IFD Pakareo, dajte za Pakareo, za onaj divni satovac, da ih podržimo jedan veliki, veliki pljesak. Bravo. Evo, pjevačke skupine GV Gornja Večerska, ajmo da ih pozdravimo također, hvala lijepa. Prate ih naši dragi prijatelji ekološka udruga Eko Srce Gromlja, ajmo i za njih jedan pljesak, molim vas. I uvijek rado viđeni, to su Sveti Anto, ovamo pjevačka skupina. Sveti Anto iz Pusovače, dobro nam došli, dragi prijatelji. I naravno, naše kazanđi, ako se ne varam, u stvari, oprostite, ovdje su predstavnici kazanđija, ili tako, policija, evo naši prijatelji, bravo. I lovačka sekcija Jelovac, ako se ne varam, evo i, bravo. Kuca lovac, trese se bandera, mjesto vepra pogodio kjera, he, to je stara lovačka. Dobro, evo, pozdravimo i naše prijatelje planinare, bravo, evo, dobro nam došli, veseli i zdravi bili. Hvala lijepa. I jedan veliki pljesak za ove prijatelje kazančije, bravo. To, dečki, živjeli, dobro nam došli.